Današnju tiskovnu konferenciju sazvali smo kako bi dodatno pojasnili i poslali vrlo jasnu i znakovitu poruku o temi koja se u zadnje vrijeme provlačila kroz ponajviše lokalne medije. Pa smo tako imali prilike prije otprilike 2 tjedna u Glasu Slavonije na naslovnici čitati o inicijativi za proglašenje Parka prirode Kopački rit nacionalnim parkom. Budući da sam o ovoj temi već istupao u Hrvatskom saboru tijekom slobodnog govora, htio bih još jednom poslati, kažem, vrlo jasnu poruku o opasnostima koje se iza te inicijative zapravo kriju. Nisam siguran da je ova uže naše okruženje zapravo svjesno što bi to u konačnici za Osijek, za Baranju značilo. Kad na prvi pogled kažete Nacionalni park Kopački rit, svi zamišljaju nešto poput Plitvica, gdje će brojni turisti iz Azije, iz Amerike i slično dolaziti, plaćati skupe karte i stajati u redovima i donositi profit našim turističkim zajednicama. Međutim, stvarnost je sasvim drugačija. Ne znam motive kojima su se rukovodili oni koji su ovu inicijativu predložili, ali sam sasvim siguran da su propustili razmišljati o nekoliko izrazito važnih aspekata ovog problema. Prije svega, kao što znate, Park prirode Kopački rit nalazi se u Baranji i gdje je zapravo gusto isprepletena kako poljoprivredna djelatnost obližnjeg pika Belje, kao i svog onog stanovništva koje na tom rubnom području živi, tako i raznom gospodarskom djelatnošću. Nemojte zaboraviti da usjevi koji se ondje tretiraju i prihranom i zaštitom i tako dalje, zapravo više ne bi se mogli eksploatirati na taj način ukoliko bi do ove promjene došlo. Druga, također vrlo važna stvar je što je s lovištima u Baranji, a sami znamo da su to najtrofejnija jelenska divljač odstrijeljena upravo na tom području. Lov bi dakako također bio zabranjen. Što se tiče ribolova, odnosno uzgoja riba, ribnjaka, zaštite ribnjaka od grabežljivaca, također ne bi se više moglo to na adekvatan način rješavati. I na posljedku, ono što je možda i najzanimljivije i najvažnije za stanovništvo ovog područja su komarci. Svi jako dobro znamo koliko nam komarci neugode priušte svake godine, pogotovo za visokog vodostaja. Da zapravo kvaliteta života u tim ljetnim mjesecima je na granici održivosti i da bez prašenja komaraca zapravo teško bi bilo živjeti u nekim normalnim uvjetima i okolnostima. Proglašenjem parka prirode nacionalnim parkom mi više ne bi imali pravo niti tretirati komarce i pitajte Osječane, pitajte Baranjce kako bi njihov život izgledao bez ikakvog tretmana te napasti, tih kukaca. Stoga sasvim je jasno da je ova inicijativa promašena i trebamo, ako već postoji ta inicijativa na iole ozbiljnim temeljima, onda bi trebalo provesti kvalitetnu SWOT analizu da se vide koji su benefiti, koji su rizici u ostvarenju takvog jednog obimnog projekta. To je ono što sam htio osnažiti o ovoj temi, o ovoj inicijativi proglašenja Kopačkog rita nacionalnim parkom. Ukoliko imate nekih pitanja, slobodno možete ih sada postaviti. Ja sam mislio ne u vezi teme, ali da li kada ćete reći ko će biti kandidati za gradonačelnika Osijeka i za župana Osječko-baranjske županije, ali ste mi već rekli da je. Da, pa eto, hvala na pitanju. Kao što sam vam i prije same predstavke spomenuo u razgovoru, dakle intenzivne konzultacije se još uvijek vode. Mogli ste kroz medije primijetiti da smo i određene koalicijske sastanke vodili i namjeravamo u ovu utrku ući u jednom širem spektru stranaka od centra na desno i to ćemo i učiniti. O pojedinostima i detaljima samih koalicijskih sporazuma će biti prilike više reći jednog trenutka kad ih potpišemo. A što se tiče samih kandidata za Osječko-baranjsku županiju, odnosno za grad Osijek, eto dopustite mi da tu informaciju još uvijek javno ne komuniciramo dok konačno ne bude cijeli proces pregovora zaključen. Kako komentirate ovaj slučaj što je Osijek izgubio status velikog grada?
Pa da, imali smo jučer, prekjučer smo prilike vidjeti u medijima po novom popisu stanovnika Osijek pada u kategoriju gradova ispod 100.000 stanovnika, što nas svrstava u rang nekog Slavonskog Broda, Karlovca, Zadra i tako dalje. I mislim da je to zapravo samo oslikava jednu politiku koja je na snazi već duže vrijeme. Oni pokušaj da se ovaj grad nazove renesansom ulaganja i slične floskule, jedno je ulagati novce u infrastrukturu, u tramvajske pruge, u asfalt i beton, a drugo su dugoročni programi natalitetskog oživljavanja samoga grada i šire okolice. Rezultat kojih vidimo i sada. Posljedično tome, primjerice, grad Osijek više nema 2 zamjenika gradonačelnika nego 1 i mislim da se brojka zastupnika u gradskom vijeću smanjuje sa 27 na 23 i tako dalje. To sigurno nisu pozitivni pomaci i treba zapravo stvari nazvati pravim imenom i jasno reći da je to posljedica promašenih politika, a ne nešto drugo. To. Ostanite samo malo još, evo.